Sutra nas čeka, znači, jedna teška utakmica u kojoj ćemo morat energetski odgovoriti. Mege koja je sigurno ekipa koja puno trči i mladi su. Imaju, znači, dva jaka igrača u reketu, to su Petrušev i Simonović. Petrušev je, znači, najbolji igrač ABA lige po valorizaciji, a Simonović je već izabran na NBA draftu, tako da ako uspijemo njih dvojicu zatvoriti, imat ćemo šanse za pobjedu. Mislim da dobro treniramo, dobro radimo i da ćemo se svakako dizati i to možemo pokazati već sutra. A ništa ovako, znači Mega, znamo svi u kojem smjeru ide svih ovih godina, to je uvijek mlada momčad sa puno potencijala, sa puno NBA potencijala, tu prvenstveno mislim na Petruševa i Simonovića koji su dva ključna igrača po svemu u tom timu, znači to su igrači koji pokrivaju poziciju 4 i 5, međutim imaju glavu, odnosno imaju razumijevanje košarkaško kao bekovi, tako da sigurno u njima čuči ogroman potencijal i njihova NBA budućnost je neupitna. Na nama je da pokušamo jednom timskom igrom zatvoriti prvenstveno njih dvojicu. Koliko ćemo u tome uspjeti, tek ćemo da vidimo. Međutim, uz njih dvojicu imaju tu puno ozbiljnih igrača, čak igrača koji igra u Euroligu, tu mislim na Tepića, tako da sigurno nas očekuje jedna teška i zahtjevna utakmica. Na kraju krajeva i njihov skor govori o njihovoj kvaliteti. Mi ćemo pokušati s naše strane da napravimo sve da pokušamo biti što duže u egal utakmici i ako se ukaže šansa da pokušamo doći i do pobjede. Tako da vidit ćemo, znači ključ je u toj jednoj timskoj igri kako bi parirali njihovoj kvaliteti. Imamo dosta problema sa tim ozljedama koje se nastavljaju onako nikako da nas to prestane tištiti, tako da na toj utakmici sa Megom ćemo biti lišeni usluga Novačića, vjerojatno i Scottie Reynolds. Ali kažem još jednom, što je tu je, mislim da ovi igrači koji budu u restoru da će napraviti sve da dođemo do dobre igre, ujedno i da iskoristimo šansu, ako nam se ukaže, a vjerujem da će biti šanse u toj utakmici za nas.